Malo pomišu Kovača, ovako ću držati mikrofon. Kao prvo dopustite mi, dame i gospodo, da izrazim svoje osobno zadovoljstvo i oduševljenje što ste večeras ovdje u ovakvom broju. Ali ne zbog mene, nego zbog tebe, naravno. I to je nešto što mi daje nadu, premda je tema takva kakva je, u budućnost i naše domovine i našeg naroda. Evo, hvala vam što ste došli. To je od mene iskreno. Hvala naravno organizatoru, hvala Fidri, hvala Udruzi Prvi hrvatski znanstvenik, hvala Milanu. Hvala ministarstvu što je pokrovitelj na ovako važnog skupa. I gospodin Brkić je rekao u uvodu da se ja s ovim bavim 20 godina. Uvod je bio prekrasan, a malo je pogriješio, ja se s ovim bavim 30 godina. U sljedeći ponedjeljak, znači 27. ožujka, bit će točno 30 godina kako sam ja u Večernjem listu dao svoj prvi intervju o PTSP-u koji se zvao Rat poslije rata. Gdje sam, nažalost, najavio crne prognoze koje su nas čekale, govorio o brojci od 50 do 60 tisuća pripadnika Hrvatske vojske koji su aktivno sudjelovali i će sudjelovati u borbenim operacijama, koji će biti žrtva tog rata duše. I dogodilo mi se da sam isto, odnosno drugo jutro, tada sam bio na formacijskoj poziciji pukovnika Hrvatske vojske, bio sam pozvan od strane vojne policije i odveden na jedan informativno-konstruktivni razgovor kod načelnika odjela vojne psihologije, koji mi je uvjeravao jedno sat vremena da sam pogriješio da Hrvatska oslobodilačka vojska i pripadnici Hrvatske vojske nikada ne mogu oboljeti od PTSP-a. Jer je to oslobodilački rat. Sličnu situaciju doživio sam i po pitanju samobojstava, gdje su me, kada smo otvarali tu temu još 94. i 5. pogotovo sa generalom Dečakom 96. godine u Saboru na zajedničkoj, odnosno na sjednici Odbora za veterane, kada smo prvi put iznijeli poražavajuće podatke, tragične podatke tada od 1000 i nešto hrvatskih branitelja koji su digli ruku na sebe, su nas proglašavali, odnosno mene, da sam politički karijerista koji se samobojstvima koristi za svoj osobni probitak. Tek kasnije se ta priča o samobojstvima otvorila, nažalost prekasno, jer do danas je prema studiji koja je seminarna studija napravljena na tu temu 2015. godine, brojka je danas nažalost veća, na sebe je diglo ruku preko 3,5 tisuće naših suboraca. I sve prognoze, ne Hermana Vukušića, nego nas stručnika, nemojte zaboraviti Špiro Janović, dragovoljac, Domovinskog rata. On je docent psihijatrije, dragovoljac. On, ovo što ću ja reći, isto priča već godinama. U našim krugovima, stručnim i na Rebru i evo, malo je otišao u politiku i dobro je da je otišao u politiku. Ja na njegovo imenovanje sam prvi reagirao sa riječima pravi čovjek na pravo mjesto. I molim još jedan pljesak za Špiro Janović. Danas problem hrvatskog branitelja za PTSP-om je samo jedan, odnosno nekoliko, ali glavno je u tome što nije politika slušala struku. Neki od vas sigurno se sjećaju zakona po kojem je hrvatski branitelj mogao svaku svoju bolest, napominjem bolest, ne samo PTSP, prijaviti 30 dana po razvečenju. Milan, koji hrabro govori o svom iskustvu, spada u grupu ljudi koja 30 dana po razvojećenju, ma ne 30 dana, mjesec dana, 2 mjeseca, 5 mjeseci, je mislila da sve stvari koje prolaze mu kroz glavu, koje sanja po noći, koje doživljava, su normalne i da će s vremenom proći. Nažalost, nisu prolazile. I tek kada ga je okolina natjerala da sam potraži pomoć, a i da riješi svoj status, došao bi do administrativnog zida gdje bi mu se reklo, a ti si bio ti do sada, pa imao si 30 dana nakon razvlačenja. Da li neko u ovoj sobi zna kako je tih 30 dana ušlo u hrvatske zakone 1994. godine? Prepisani su, doslovce, iz zakona koji je regulirao zaštitu zdravstvenog statusa vojnih i civilnih osoba koji su radile u JNA u mirnodopsko vrijeme. I gotovo 10 godina je taj članak traumatizirao jednu populaciju za koju je svjetska znanost dokazala da se simptomi mogu pojaviti i 10, 15 i 20 godina kasnije. Ilustracije radi, kada je 98. godine izišao film Spašavajući vojnika Ryana, Američko ministarstvo za veterane moralo otvoriti još 500 linija za pomoć.
veteranima Drugog svjetskog rata koji kad su gledali taj film, a koji su bili sudionici iskrcavanja u Normandiju, su ponovo počeli doživljavati sve svoje simptome kao da su jučer bili tamo. Nakon gotovo 40 godina. A Hrvati su imali 30 dana. S vremenom se to počelo mijenjati uz veliku muku i velike žrtve. Ja to nisam izveo sam. Bilo je nekoliko hrabrih ljudi i u politici i u udrugama koji su u tome pomogli da se to desi. Zadnji od njih, ja ću hvaliti kad treba hvaliti, hudit ću kad treba huditi, to Medved. Svojim otvaranjem Roka, ja sam bio dužnosnik tog ministarstva, ja sam bio malo ispod pozicije kolege Janovića, ali sam bio u ministarstvu kada je Jadranka Kosor zatvorila Rok. Neću se pravdati, neću se rehabilitirati ovom prigodom, makar bih mogao. Ali Tomo Medved je napravio jako puno što je taj Rok otvorio. Isto tako moram reći kao netko koji je prošao puno zemalja svijeta kao dužnosnik Svjetske veteranske federacije. Dame i gospodo, na svijetu nema takvog veteranskog centra kao što ga imate najbliže u Šibeniku. Ne postoji. Znači, imamo zakon koji je među kvalitetnim u svijetu, imamo institucije koje su pokazale brigu i pokazale su volju. A šta nemamo? Nemamo okus starog vina. I gospodin Brkić je to jako dobro rekao. Postratni stres. Sva naša istraživanja koje smo radili, koja su bila predstavljena na Yale, na Harvardu, na Dartmouthu, u Hrvatskoj akademiji znanosti i umjetnosti, su pokazale jednu stvar. Da kad uspoređujete ratni stres, doživljaj, znači neposrednu izloženost traumatskim situacijama koje su životno ugrožavajuće, jednaku ulogu, jednako bitnu u stvaranju simptoma posttraumatskog stresa ima i odgovor društva prema ratniku i njegovoj neposrednoj okolini, odnosno obitelji. Što je taj odgovor lošiji u smislu socijalne potpore, razumijevanja, priznavanja žrtve? Tu simptomatika posttraumatskog stresnog poremećaja i ovih drugih stanja rapidno raste. A mi smo imali situaciju gdje su branitelji sa PTSP-om i oboljeli branitelji bili posve degradirana skupina. Evo, moj predsjednik iz Udruge Hrvatskog bila. On i ja u istom rovu. Darija pogodi metak u pučno krilo, a ja umrem od mišje groznice. Njegova mirovina sa činom vojnika je 7.000, premda za 2 mjeseca njegovo krilo se daj Bože oporavi i pluće mu rade kao da se ništa ne desilo, ali moja obitelj će primiti 3.000 kuna zato jer sam umro od bolesti. Godinama su obitelji branitelji, oboljeli branitelji, bili stigmatizirana populacija, ne samo PTSP, nego svi, a PTSP-evci posebno. Pa i danas. Koliko su stigmatizirani branitelji, reći ću na ovom primjeru. Ko je bio od vas na Miljevačkom platovu? Dignite ruke. Ok. Vodice, most. Ja. Znamo što pričamo. Svi smo prošli, svima nam izujelo oko glave. Je li neko, da se vratim sada 30 godina, 93. godine, kad smo krvarili, mogao misliti da će 30 godina nakon toga što nam zuje meci i što su nam životi ovako na dasci, u Zagrebu biti ulica Milke Planinc? Ja vas pitam. Je li to ta Hrvatska za koju smo mi išli? I to je ono što je gospodin Brkić odlično rekao, taj postratni stres. Da se odmah razumijemo. Poruka, odnosno, molim Špiro, Tomo je naš, mi smo njegovi. To se mora znati. Ali isto tako, molimo njega kao vicepremijera da shvati da politika nekih koalicijskih partnera, a i nekih lokalnih vođa je posve u suprotnosti sa onim zašto smo se borili i sa opstojnosti u interesima Hrvatske države. A to, što sam već rekao da je znanstveno dokazano, je ogroman stres, isto toliko u smislu negativnih posljedica, bitan kao i trauma u ratu.
I kada bi se to riješilo na način, kao prvo, da ljudi dobiju dosljedno priznanje, nije sve ulici. Moj bivši prijatelj, samo izlječeni PTSP-ovac, Fred Matić, zna govoriti, pa daj im po 1000 eura, mirovine, sve će biti u redu. Ja mu kažem, Frede, ja ti mogu sad iz ruke, iz malog prsta lijeve ruke, nabrojati 7 svojih pacijenata. 2. gardijska, 7., 4. Sve su imali riješeno. Imali su tada čak neki, dok je takav bio pravo, neki po 60% tjelesnog, odnosno oštećenja organizma, mirovine koje su bile vrlo primjerene, odnosno pristupne za hrvatske obitelji, pa su digli ruku na sebe. Zašto? Jer su bili razočarani. To za što su patili, to zbog čega su izgubili i obitelji, i dio sebe, i dio svoje duše, nije ono za što su se borili. I to je danas najveći problem i politika naša to mora shvatiti. Evo, toliko od mene, sad prepuštam svom dragom kolegi i moram nešto ovako. Ja sam dobitnik braniteljskog Oskara, Veliko zlatno srce. Ove godine dobiti će ga gospodin Komar koji je i autor ove studije o samoubojstvima hrvatskih branitelja, a ja sad ovdje premijerno najavljujem da ću udruzi koja dijeli tu nagradu kao sljedeći dobitnika nominirati gospodina Janovića. Evo, čujem. I još malo odmorite.